Prije nego što se rastanemo, pođimo u Opatiju. U tamošnjem Hrvatskom muzeju turizma otvorena je izložba Hrvatska nematerijalna kulturna baština na UNESCO-vim listama. To je bio povod da taj jedinstveni muzej posjeti kolegica Maja Kobol te nam ga predstavi. Hrvatski muzej turizma, smješten u najstarijoj opatijskoj vili u središtu parka Anđolina, za dan muzeja bio je urešen monumentalnom kravatom. Bila je to simbolična najava izložbe opatijske umjetnice Jasne Skorup Krneta, koja je ponudila potpuno drugačiji pogled na ovaj element hrvatske i svjetske baštine. Mi smo nacionalni muzej i naša je zadaća da razmišljamo o tome kako je turizam uopće započeo na ovim područjima, kako se on razvijao, ali tu priča i tu istraživanje ne prestaje. Dapače, ja nekako svoju osnovnu ulogu vidim u tome da vidimo što turizam danas znači. Mislim da je tu jako puno tema koje se danas mogu razmatrati i na koje ja u stvari pozivam suvremene umjetnike da ih interpretiraju i da kažu šta je tu dobro, šta je loše, šta je zanimljivo i kamo u stvari možemo krenuti. Sjedište muzeja je u vili Anđolini, a simpatični putokazi vode do umjetničkog paviljona s likovnim izložbama i do švicarske kuće. U njoj je postavljena stalna izložba Pozdrav iz Opatije. Priča je to o slavnim danima Opatije. Od austro-ugarskog razdoblja, kada je Opatija postala lječilišno odmaralište aristokratske elite, pa sve do novije povijesti, vremena Opatijskog festivala, te Opatije kao popularnog odredišta za izlaske i zabavu. Povijest Opatije predstavljena je na potpuno nov način. Ulazeći iz jedne prostorije u drugu, turisti doživljavaju različite atmosfere i ugođaje karakteristične za Opatiju, kao što su more, sunce i zabava, ali i opatijski festival, kavane i restorani. Uz originalnu glazbu prohuljalih vremena i starog džuboksa doista se nije teško uživjeti. Dokumentarni filmovi i fotografije upotpunjuju ugođaj, jednako kao i interaktivna informativna maketa koja prikazuje Opatiju iz 1900. godine. Muzej bilježi sve veći broj posjetitelja. Novim, modernim pristupom i zanimljivim postavima privlači i medijsku pozornost. Rezultat je to i dobre suradnje s Hrvatskim društvom dizajnera i lokalnom zajednicom. Nekako mi je bilo dosta bitno još se više približiti turistima, pretvoriti ovaj muzej u prepoznatljiv i nekako se malo više nametnuti. Tako da smo sa hotelima u Opatiji ostvarili jednu lijepu suradnju da nas oni uključuju u svoje paket aranžmane. A isto tako imamo i naše reklamne kofrčiće koje smo postavili na recepcije svih hotela gdje su naši leci, naši katalozi, naše pozivnice, tako da gosti u stvari odmah doznaju da je u tom mjestu gdje su oni došli i smješten Hrvatski muzej turizma kao evo dodatni sadržaj i jedna destinacija koja je specifična baš za Opatiju. Hrvatski muzej turizma izrastao je u modernu instituciju koja potiče građane na kreativno i kritičko sudjelovanje, a umjetnike i intelektualce na osmišljavanje projekata. Istodobno je to i obrazovna ustanova koja djeci nudi prostor u kojem će učiti na zabavan način. Surađuju s ostalim institucijama i pojedincima iz cijele Hrvatske i inozemstva, ostvarujući projekte o kojima ćemo još govoriti.